Ljudi moji, hajmo svi sad ostaviti dol, prije svega like, imate 3 sekunde, ko će prije ostaviti? 3, 2, 1, sad! Hvala, čao! Čula sam YouTube i jesno se pojavilo. Ljudi, jeste li čuli za Siren Head-a? Ja sam, šta je to? Pa budalo jedna, to ti je sada najpoznatija i najopasnija životinja na svijetu. A kako najpoznatija? Ja ne znam za nju. Sad, kao što je Suel rekao, to je najopasnija životinja na ovome svijetu i pojavila se u našem gradu. Ne daj Bože da ta životinja u našem gradu da napadne nas. Ne daj Bože! A ljudi, ja se ne bojim, ja imam rođaka Hulka. Ljudi, Siren Head! Dečki, ja ću vas spasiti. Ništa, dečki, moram ovo sami riješiti. Imam ja plan. I ljudi moji, hajmo svi sad ostaviti dol, prije svega like, imate 3 sekunde, ko će prije ostaviti? 3, 2, 1, sad! Hvala, čao!